Ja sam Dani Vrpčina, direktor za ove škole, između ostalih stvari. Ovo je naš bor, nastavnici, roditelji, svima želim da se osjećaju dobro kod nas u školi. Nadam se da se djeca kod nas u školi osjećaju dobro, vjerujem da se osjećaju dobro. Našto ova djeca koja večeras proslavljaju matursku večer, to je 6 učenika iz 9. razreda, prva generacija kod nas je 9-godišnji i ne znam na pamet koliko, i 9 isto. 9 maturanata srednje škole po programima za poslovne tajnike, imamo fizioterapeute, telefonske operatere, to je to. Dobar večer i dobro nam došli, dragi roditelji, profesori, gosti i dragi maturanti. Večeras smo ovdje kako bismo ispratili još jednu generaciju maturanata Centra za slijepu i slabovidnu djecu i omladinu. Ove godine srednjoškolske grupe napuštaju nam Ana Pavlović, Adin Čević, Asija Hajrović, Faiz Ibrahimović, Šejo Mulić, Kristijan Štrbac, Martina Stanić, Rifet Kusuran i Hasan Zilić. Sa njima smo se družili protekle 4 godine prolazeći zajedno kroz lijepe i ružne momente. Nadam se da će svako od njih biti vođen sretnom zvijezdom i da će uspjeti ostvariti svoje najveće ambicije i ispuniti svoje najdublje želje. Istaćemo vas u nadi da ćete biti dobri studenti i postati još bolji ljudi. U nadi da nećete zaboraviti svoju školu srednju i sva svoja prijateljstva koja ste ovdje sklopili. I u nadi da će vam znanja koje ste stekli ovdje služiti najbolje. Počnite pisati svoje nove priče, a ove ovdje ne zaboravite. I neka vam na tom putu vodiči budu Hemingway, Marquez, Andrić, Sidran, Ibrišinović, Camus, Dostojevski, Goethe, Isaković, Dizdar, Šimić, Ujević, Selimović, čijim nas riječima ispraćamo. Počnemo ovu svoju priču ni za što. Bez koristi za sebe i za druge. Bez potrebe koja je jača od koristi i razuma da ostane zapis moj o meni. Ispisana muka razgovora sa sobom. S dalekom nadam će se naći neko rješenje kada bude račun sveden. Ime, ja vas znam. Vi ste ona djeca koja voli da čitaju priče i pjevu. Vidite li moju kapu? Kako se ja zovem? Svrka Pav. Tačno, to sam ja. Stoj! Da ne vidiš nas? Vidim, stao sam. Kod si pašaš? Od bake, vole sam. Šta to nosiš u kovari? Plazma, keksi, Coca-Cola. A gdje ti stanuje baka? U zoološkom vrtu. Dobro, idi sada. A nema tako brzo. Možda sudac ne. Dobro, ići ću polako. E sad odok ja kod Vukove bake. Taksi! Dobar dan, dragi gledalci TV Šuma. Upravo smo primili važnu vijest. U našim šumama pojavila se crvenka. I pozoravaju se svi Vukovi da zaključavaju vrata i bez većeg potrebe da napuštaju svoj kuće. Naš učenik, dugogodišnji također, Rijad Hamsić. Rijad je učio evropski papir, dobro ga čuva i evo ružao i njihova drugarica iz razreda, naša istorija učenica, Aleksandra Gonzalez, bilo ono znate od papir. Jedna, ja sam se nešto dobro. Zatim je tu naš učenik, dugogodišnji
također Benjamin Hamzić. Čestitam, novi papir, imaš nešto podatak. Budi dobar u životu. Malo čitamo koti. Evo dobar drug i naš stari znanac, prekaljeni đak, dobar dečko Eldar Šarić. Bravo, Eldar! Čestitam! Imamo još jedno isto nezaobilaznog đaka u ekipi. Odlikaša, inače dobro dijete, Emraha Tepić. Imaš bolu, imaš jedan cvijet. Hvala vam svima od srca. Hvala tebi. Svima vam hvala. Nadam se da će ovi đaci ostati kod nas u ovoj školi, ako se odluče za neku drugu opciju u školovanju, što ne bilo. A nama su ovdje bili nezaobilazni svih ovih godina.